Pozdrav svima. Kao što je Marijana već rekla, ja sam dakle Denis Lošiček, asistent sam na odsjeku za psihologiju na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i asistent u Hrvatskom arhivu podataka za društvene znanosti. Danas ću biti s vama kroz dva kratka predavanja, s nekima kroz jedno, ovisi kako ste raspoloženi. Ovo prvo bavi se organizacijom podataka u istraživačkom projektu, kao što piše naslov, kao što je pisalo i u najavi. Ovdje ispod navedene su moji kontakti, moj mail, moj Twitter korisnički račun na kojem se nalazi mješavina statistike, metodologije i politike. Nije službeni profil, ako je nekom to zanimljivo, može zapratiti. Skroz dolje na dnu je moje korisničko ime za GitHub, na kojem će biti dostupni svi materijali vezani uz ovo tu predavanja. Sa tim informacijama rješenim, sad ću lagano započeti sa zapravo ovom temom današnjeg izlaganja, a kao što je već dovoljno puta rečeno i kao što sam ja već rekao dovoljno puta, dakle, tema je organizacija podataka u istraživačkom projektu. Prije nego krenem sa nekim konkretnim sadržajem, za početak ću samo napomenuti da istraživački projekt u ovom kontekstu možemo shvatiti dosta široko i da čak ove principe možemo primjenjivati na projekte koji nisu striktno istraživački, odnosno na razno razne aktivnosti u našim životima. To spominjem zato sam primijetio da su u prijavama bili neki kolege koji rade, čini mi se, više u humanistici. Dakle, ovaj tu principi su također nešto što i vam može koristiti. Budući da izlaganje traje oko pola sata, možete ostati do kraja pa procijeniti što će vam biti korisno, a što ne. Ok. Za početak ću dati neki kratak uvod u samu temu, potom ćemo se baviti organizacijom datoteka općenito, zatim upravljanjem istraživačkim podacima u nekom užem smislu, što je također tema u kojoj ćemo dublje ući u sljedećem predavanju. Za kraj ću pričati o praćenju promjena učinjenih na datotekama unutar nekog projekta, a na kraju prezentacije, što ću vam možda pokazati, a možda ćete pogledati sami kasnije, se nalaze neki dodatni materijali i reference koji vam mogu biti korisni. Ok, uvodno. Za početak možemo se pitati što uopće u mojoj ili u našoj glavi u ovom trenutku znači organizirati podatke u istraživačkom projektu. Najšire gledano to se odnosi na upravljanje bilo kojim materijalima koji nastaju kroz proces nekog istraživanja od neke početne ideje, od nekakvog početnog nacrta, pa sve do kraja, do objavljivanja nekog ishoda koji može biti ili rad, ili nekakav izvještaj, ili knjiga, što god da je cilj vašeg konkretnog projekta. Također, možemo se pitati zbog čega uopće treba razmišljati o svemu tome. Odgovori su, naravno, potencijalno brojni, možemo se ne slagati oko njih. Ono zbog čega ja mislim da treba razmišljati o ovim stvarima je to što će vam pomoći da svoje istraživanja učinite reproducibilnima, dakle da se njihovi zaključci mogu pratiti od samog početka pa jeli do kraja. Osim toga, olakšat će vam dugoročno gledano proces samog provođenja istraživanja. Na koje načine, to je u biti ono što ću vam govoriti u nastavku ovog predavanja. Konačno i onda ono možda veliko pitanje je kako to veze ima sa istraživanjima. Jer zar nije istraživanje, tj. Možemo se ne slagati oko toga što je istraživanje. Možemo se pitati jel nije poanta istraživanja proizvesti neki znanstveni rad, objaviti nekakve nalaze koji će biti korisni znanstvenoj zajednici. I možemo reći, ok, da, to je svakako jedan od ciljeva istraživanja. Po mom mišljenju, objava rada nije jedini cilj istraživanja. I istraživanje nije samo dijeljenje nekakvih zaključaka o ovom svijetu sa istraživačkom, odnosno sa širom zajednicom, već i cijeli proces koji uključuje i sve materijale koji nastaju usput kroz istraživanje. To mogu biti istraživački podaci sami po sebi, mogu biti upitnici, mogu biti čak i formulari za informirani pristanak i sl. Ono što će se možda na kraju ovog izlaganja nametnuti kao kritika, a čemu ću probati odmah da stukočit, jest to da ovakvo organiziranje, ovakvo strukturiranje istraživačkih projekata oduzima puno vremena. Međutim, princip koji će biti neka nit vodilja kroz cijelo ovo izlaganje jest da ste vi
prije 6 mjeseci svoj najbliži suradnik i da pritom ne odgovarate na mailove. Stoga možete zamisliti kako će izgledati vaš život ili već iz vlastitog iskustva znate kad se bavite nekim istraživačkim projektom više mjeseci, jer vjerujem da kao i ja ne provodite istraživanja koja traju 3 dana. I kad se vratite nečemu nakon 6 mjeseci, hoćete možda pogledati neku staru analizu ili preuzeti neke stare podatke, uzeti neki stari upitnik, shvatite da eto, jednostavno ne znate zbog čega ste donijeli neku odluku u tom trenutku kad ste planirali istraživanje, ne znate gdje se nalazi upitnik, ne znate gdje se nalaze podaci i sl. Time ne samo da otežavate život sebi, nego ga otežavate potencijalno i svojim kolegama ili suradnicima ili drugim ljudima koji mogu biti zainteresirani za rezultate vaših istraživanja. Ono što je također pozitivno kod ovakvog pristupa je to što će dio procesa istraživačkih automatizirati. Konkretno, kad usvojite neku skupinu praksi koja, oko koje se slažete sa svojim suradnicima i koju dosljedno provodite, moći ćete jedan dio, barem kognitivnih, mentalnih jeli, procesa, automatizirati i ne razmišljati svaki put kad započnete istraživanje o istim stvarima. Ili svaki put kad se vraćate na neko starije istraživanje, pokušavati rekonstruirati cijeli proces koji je doveo do donošenja nekih zaključaka. Također, ovakav pristup olakšava ponovnu uporabu materijala, bilo to od strane vas za 6 mjeseci, bilo, jeli, kao što sam ranije rekao, od strane suradnika, kolega ili bilo kojih drugih zainteresiranih osoba. I opet, na kraju, lakše reproducirati nalaze. Dakle, ako vodite sustavnu evidenciju toga kako su donošene pojedine odluke u istraživanju, ako znate gdje se koji materijal potreban za provedbu neke analize nalazi, lakše ćete reproducirati nalaze koje ste u nekom trenu stavili u svijet u obliku nekog izvještaja, znanstvenog rada ili čega god. Ok, s tim rješenim, sa tim kratkim motivacijskim govorom, započet ćemo sa prvom ovom skupinom nekom tema, koja je organizacija Dotteka u nekom širem smislu. Ova dolja slika je simboličan spomenik svemu onom što ste nekad doživjeli na vlastitom računalu ili vidjeli kod nekog kolege ili kolegice, možda ste se zgražali nad tim, možda i niste, ali šta predstavlja? Predstavlja, dakle opet, simbolički jedan desktop sa hrpom datoteka, na izgled nasumično razbacanih, bez smisla i strukture. I ono što ste možda pomislili, ako ste kao ja barem, kad vidite takve prikaze, jest ja ovako ne bi mogao živjeti i kako ta osoba nađe bilo što na svom računalu. Pritom ne želim nikog osuđivati, ako neko uspjeva ovako efikasno funkcionirati, ja se takvim ljudima divim, ja osobno to ne mogu. Prvi princip, to je prvi savjet koji ću vam ovdje predložiti, je da svaki projekt organizirate u neki vlastiti folder. Ovdje ću koristiti riječ folder, zato mi ovi hrvatski neki ekvivalenti nisu pretjerano simpatični, pa se nadam da neće niko zamjeriti. Dakle, svaki projekt dobiva vlastiti folder. Ono što je pitanje je kako definirati što je to projekt, i to je naravno pitanje koje nema neki jasan odgovor, ali kao neki heuristik, projektom možete smatrati neku skupinu datoteka koje su nekako funkcionalno povezane ili sadržano povezane. Vi ćete najbolje znati, ovisno o tom kakvo istraživanje provodite i u kojem području radite, što je vama smislena razina projekta. Ja recimo dosta radim u području eksperimentalne psihologije. Tamo je standard da se objavljuju radovi koji imaju nekoliko studija, dakle nije samo jedno istraživanje, nego recimo 3 istraživanja u jednom. I meni je ovdje smisleno sva 3 istraživanja koja će biti korištena za jedan rad, koja se bave nekom istom temom, ali su varijacije na nju, organizirati kao jedan projekt. Ono što je moj prijedlog u ovom trenu je da napravite također i posebne foldere za različite tipove datoteka. Primjerice podatke uvijek možete stavljati u folder koji se zove data, nekakve tekstualne datoteke kao što su rukopisi, dokumentacije, upitnici i slično, možete stavljati u neki folder koji se zove recimo doc, a datoteke vezano za analize u neki folder koji se zove stats. Ovo tu su naravno stvari koje nisu uklesane u kamen, to je nešto što ćete vi prilagoditi svojem vlastitom načinu rada
vaših suradnika, vašeg istraživačkog tima i nešto i u konačnici je li području kojim se bavite. Ono što je prednost ovakvog postupka, to jest ovakvog pristupa, je to da kad god se vratite na neki stariji projekt, ako imate neku fiksnu ili barem otprilike fiksnu strukturu, uvijek ćete točno znati gdje vam se nalazi koja datoteka. Ja primjerice za svoje neke projekte na kojima sam radio prije 3 godine, mogu u bilo kojem danom trenutku znati da mi se podaci nalaze u folderu koji se zove data i koji se nalazi tu i tu. Mogu znati da mi se sve skripte vezane uz analize nalaze u folderu koji se zove stats i koji se nalazi tu i tu. Dakle, kad se vraćam na bilo koji stari projekt, uopće ne moram razmišljati o tome gdje mi se što nalazi, već idem automatski. Time se štedim nešto vremena na pretraživanje i svakako na proklikavanje kroz bezbroj foldera koji nastanu sa vremenom. Ono što je također savjet je da imena datoteka trebaju održavati njihovu funkciju. Što znači funkcija i što znači smisleno ime je opet nešto što će ovisiti o vašem konkretnom području istraživanja. Primjerice, ako imate neku anketu političkih stavova provedenu 2020. Vjerojatno ćemo se složiti da je loše ime za tu datoteku aaa13.xlsx. Bolje ime bi možda bilo politički stavovi.xl ili čak politički stavovi 2020.xlsx. Budući da neko ime vama može biti smisleno, vama i vašem istraživačkom timu, a nekom drugom ne, ili možda ne možete pronaći neko skroz dobro ime koje će jako sažeto opisati što radi, čemu služi neka datoteka, dobro je napraviti i dokumentaciju za cijeli projekt u kojoj ćete zapisati ok, datoteka, sad ću se vratiti na stari primjer, datoteka aaa13.xlsx sadrži podatke, ankete o političkim stavovima provedene između 1. studenog i 31. studenog, ako studen ima 31 dan, 2020. Ovdje desno na slici je prikaz strukture jednog od mojih projekata. Projekt se zove MegaHRT-Zadar. Naravno, vama, većini, barem znam da nekim ovdje je, nije intuitivno jasno što je MegaHRT i kakav Zadar. Međutim, meni i mojim suradnicama su istraživanja koje u sebi imaju naziv MegaHR. Ja nekad dodam i ovo te. U biti, znamo na što se to odnosi. Zadar je zato jer je to rađeno za konferenciju u Zadru. Ono što ovdje, recimo, moja neka praksa je da ja uvijek imam jedan folder koji se zove Analysis i u njemu imam podfoldere koji se zove Data, koji sadrže podatke, recimo Plots koji sadrže grafove koji nastaju, Stats koji sadrže analitičke skripte i sl. Također u ovom MegaHRT projektu imam folder presentation, koji je u ovom slučaju sadržavao sve materijale koji su potrebni da se ta, to je dobro, dio materijala koji su potrebni da se ta prezentacija koju sam izlagao na konferenciji izradi. I na kraju ovdje ima jedan readme.md file, što je u biti dokumentacija za projekt koja opisuje ok, u analysis data, ne znam, reaction time, nalazi se skripta koja radi to i to, nalazi se podaci koji rade to i to. Naravno, ova struktura nije nešto što morate jedan na jedan kopirati, već, kao što sam rekao, prilagodit ćete vlastitim potrebama i područjima istraživanja. Sa ovoga prelazimo na upravljanje istraživačkim podacima u nekom užem smislu, dakle o nekim rezultatima vaših mjerenja, kako god to mjerenje definirali, može biti nekakva anketa, može biti bilježenje podataka iz nekih javno dostupnih izvora, primjerice raznih registara koje Republika Hrvatska stavlja na raspolaganje i sl. Ono što u ovom trenu želim naglasiti je to da ne postoji neupravljanje istraživačkim podacima. Isto kao što ne postoji neorganiziranje istraživačkih projekata. Postoji samo bolji i lošiji način na koji to možete raditi. Pričemu opet, bolje i lošije može biti dijelom subjektivno, ali to je posao koji se ne može izbjeći. Ako imate samo jedan folder u kojem držite sve datoteke vezane uz sva istraživanja na kojima ste ikad radili, to je također organizacija projekta, to je također neki vid upravljanja podacima. Je li najefikasniji? Ja sam sklon reći da ne, ali prepustit ću vama na razmišljanje. Ono što je neki početni postulat oko upravljanja istraživačkim podacima je da su sirovi podaci na neki način sveti,
Oni su proizvod vašeg višemjesečnog rada, najčešće na dizajniranju nekakvog istraživanja, na pretraživanju literature, na sastavljanju nekih mjernih instrumenata i oni odražavaju u konačnici neku najbližu sliku svijeta u određenoj vremenskoj točci gledano kroz prizmu vašeg istraživanja, vašeg istraživačkog pristupa. Stoga, te podatke uvijek pohranite na neko sigurno mjesto i onemogućite njihovu izmjenu. I nikako, ali nikako, nemojte sirove podatke mijenjati pročišćenim podacima. Sirovi podaci moraju ostati netaknuti onakvi kakvi su izašli iz kojeg god alata da ste koristili za prikupljanje podataka ili jeli, kako god da ste prikupljali podatke, ti sirovi podaci trebaju ostati netaknuti. Ako želite bilo što raditi, bilo kakvo čišćenje, bilo kakvo rekodiranje ili nešto, napravite kopiju tih podataka i radite te izmjene na kopiji. Također, napravite i sigurnosne kopije ili ti backupove tih sirovih podataka i pohranite ih na nekoliko fizički različitih mjesta. Dakle, ako imate jednu verziju na svom laptopu, drugu verziju na USB-u i treću verziju na nekom eksternom hard disku i sve nosite u istoj torbi dok se vozite na trajektu Split-Brač i baš slučajno vam torba padne u more, izgubili ste mjesece i mjesece i mjesece svog života koje ste uložili, radnog života, ne znam, vremena koje ste uložili u to da dizajnirate to istraživanje, prikupite podatke i pokušate odgovoriti na neko svoje pitanje. Dakle, nekoliko sigurnosnih kopija i na fizički različita mjesta, tako da umanjite mogućnost bilo da ih jedna havarija sve skupa uništi. Također, ako možete, koristite i otvorene formate za pohranu. Ovdje krećemo od pretpostavke da većina ljudi koja je ovdje se bavi nekim društvenim znanostima i vjerojatno koristite SPSS, pa onda i svoje podatke spremate u SAV baze. To je u redu, međutim, bilo bi dobro da iz SPSS-a tu bazu eksportate i kao CSV file. CSV datoteke su comma separated values datoteke koje su u biti obični tekstualni fajlovi gdje svaki red predstavlja jednu jedinicu analize, dakle kao i u bilo kojoj tablici, to može biti sudionik, može biti država, može biti što god, ovisno o tome čime se bavite, a vrijednosti varijabli različitih su odvojene zarezima. Prednost tog formata je to što je u potpunosti zapravo otvoren i bazira se na običnim, dakle, tekstualnim zapisima. CSV datoteke, podatke u tom formatu, možete otvoriti i u Wordu ako zatreba, i u Notepadu, i u bilo kojem programu koji se koristi za statističku obradu, uključujući i SPSS. To je važno zato jer će olakšati ljudima koji ne koriste SPSS, a tako ih ima na ovom svijetu, što nije zvučalo gore nego što je trebalo biti, uglavnom, puno ljudi ne koristi SPSS iz raznih razloga. Takvi ljudi će vjerojatno cijeniti da dobiju neku datoteku u CSV formatu, a ne u SAV formatu, jer se to onda treba posebno pretvarati u nešto što drugi softveri mogu čitati. Također, probajte raditi uredne takozvane tidy podatke. To je tema kojom ćemo se više baviti u idućem predavanju, ali neka tri temeljna principa su da svaki stupac treba biti jedna varijabla, dakle nemojte spajati dvije vrijednosti u isti stupac. Svaki red treba biti jedno opažanje, to je jedna jedinica analize, dakle ne koristiti, ne stavljati nikakve sumarne statistike, tipa aritmetičke sredine, varijabli i standardne devijacije varijabli i bilo kakve slične podatke ne stavljati na dno i ne ostavljati nekakve zajedničke oznake dakle, napravite tablicu koja je lijep nekakav pravokutnik gdje svaki red jedno opažanje i unutra nema ništa drugo, dakle samo podaci. I osim toga probajte ne ostavljati prazne ćelije, nego stavite oznake koje jasno pokazuju vama i bilo kom drugom ko gledate podatke da ste svjesni toga da ta vrijednost nedostaje i možda razloga za njeno nedostajanje. Ovdje na slici je prikazan jedan izvadak iz registra političkih stranaka Republike Hrvatske gdje se vidi da je prekršeno nekoliko ovih principa koje sam ranije navodio. Primjerice, u ovoj varijabli osobe imamo
ne jednu, nego nekoliko vrijednosti. Dakle, imamo i predsjednika i potpredsjednika, i predsjednika i dopredsjednika, negdje imamo i članove nadzornih odbora i slično. Dakle, ovdje u ovom slučaju, recimo, nemamo po jednu, jednu vrijednost u svakoj čeliji. Osim toga, imamo neke vrijednosti koje nedostaju, za koje nije skroz jasno zašto nedostaju. Barem meni, kao recimo nekom naivnom korisniku ovog skupa podataka, nije jasno. Primjerice, imamo stranku Alternativa, koja nema skraćeni naziv, što možemo pretpostaviti da je zato jer je Alternativa dovoljno kratko, mogli bismo kratiti u A, što vjerojatno nema smisla, ili Alt, što možda nije baš neka ušteda. Ali primjećujemo također da ta stranka nema ni OIB, iako sve stranke oko nje imaju neki zadani OIB. Sad opet meni se nameće pitanje zbog čega taj OIB nedostaje. Ovdje je samo prazna čelija, pa jel ta stranka uopće ne posjeduje OIB, jel to uopće legalno? Jel možda neko zaboravio unijeti taj OIB, jel možda neko slučajno obrisao taj OIB, ja ne mogu znati. Dakle, ne ostavljati prazne čelije, nego eksplicirati zbog čega određeni podaci nedostaju. Također, važno je da bilježite sve korake koje ste činili pri procesiranju nekog skupa podataka. Kako ćete to bilježiti, naravno, ovisi o tome koje alate koristite. Ako koristite SPSS, neke izmjene možete raditi, tipa rekodiranje varijabli, možete raditi u sintaksu ili taj sintaks ili pastati i onda njega koristiti kao dokumentaciju. Međutim, ako koristite Excel, bilo bi dobro da te korake zapisujete u neki poseban dokument u kojem će stajati što je detaljnije moguće, mada jasno mi je da je to naporno, ali probajte, što ste radili. Naprimjer, obrisao sam varijablu A, rekodirao sam varijablu B, tako da x, y, nešto. To je relevantno zato jer je procesiranje podataka jedan od ključnih koraka u analizi, jedan od prvih koraka u bilo kojoj analizi. Mislim da jako rijetko analiziramo čiste, sirove podatke, nego im uvijek pokušamo nešto napraviti da bi bili na neki način suvisliji. Međutim, to procesiranje nije standardizirano i ne postoji neki objektivan set koraka koje poduzimamo, već uvijek pred procesiranje podataka unosimo i neku vlastitu ekspertizu, neko vlastito poznavanje područja i neke vlastite ideje o tome kako su ti podaci nastali i što im je potrebno napraviti da bi se oni mogli analizirati. Stoga, kako bismo omogućili repliciranje nalaza bilo kojeg istraživanja, moramo moći pratiti postupak koji je doveo od sirovih podataka do onih podataka koji su korišteni u analizama. Osim toga, napraviti dokumentaciju za podatke, takozvane metapodatke. To će s jedne strane uključivati informacije o tome koja varijabla predstavlja što u ovom svijetu. Primjerice, ako imate varijablu age, možete napisati age je dob sudionika u godinama, jer recimo može biti i dob sudionika u mjesecima ako se bavite primjerice razvojnom psihologijom pa radite sa jako mladom djecom. Osim toga, treba napisati i to možete napraviti strukturirano u nekoj tablici, o tome ću zapravo više pričati u idućem predavanju. A također treba zapišati i dio podataka koji se odnosi na sam kontekst istraživanja, primjerice uzorak je bio toliki, ciljna populacija je bila tolika, podaci su prikupljeni od tad i tad, korišten je taj alat za prikupljanje podataka. Što god je potrebno da se zabilježi kontekst u kojem je to određeno istraživanje provedeno, jer su ti podaci ključni za naknadno shvaćanje, ti metapodaci su ključni za naknadno shvaćanje toga što vaši podaci predstavljaju. Za ispravnu interpretaciju tog trenutka u vremenu i te slike o svijetu koja je proizašla iz vašeg istraživanja. To će opet koristiti i vama ako se želite vratiti na neki stariji projekt, možda ponovo koristiti neki upitnik ili provesti slično istraživanje pa da vidite koje ste varijable koristili, a koristit će i drugim ljudima ako s njima odlučite podijeliti svoje podatke. Ti drugi ljudi opet mogu biti suradnici, mogu biti vama nepoznati ljudi, mogu biti vaši diplomandi, doktorandi i zapravo kome god želite dijeliti podatke. Okay, u zadnjih par minuta sam dosta pričao o različitim promjenama na datotekama i obilježenju tih promjena. Ovaj stripić je, vjerujem, većini poznat. Ako nije, vjerujem da je poznat onaj osjećaj kad nakon
3, 4, 6, 7 iteracija pisanja jednog te istog dokumenta, imate sukcesivno sve dulje i sve manje smislene nazive dokumenata. E pa, o sljedećoj čemu će pričati, bi vam trebalo malo olakšati da nemate više taj tu neugodnu blokadu kad morate smisliti novi naziv za 13. verziju nekog jednog te istog dokumenta. Dakle, kao što sam ranije već više puta govorio, praćenje promjena olakšava i praćenje cijelog istraživačkog procesa. Dakle, možemo bilježiti kada je neka promjena nastala u nekom dokumentu, primjerice kada ste dodali ili uklonili neku sekciju teksta, i omogućava vraćanje na stare verzije. Dakle, omogućava vama da pogledate što ste napravili prije tjedan dana i to onda možda vratite nazad u trenutnu verziju. Osim toga, olakšava reproduciranje postupaka koji su doveli do nekog istraživanja. Dakle, što god da taj ishod je, ako pratite, ako sustavno pratite korake i izmjene koje radite na datotekama, lakše ćete reproducirati nalaze od sirovih podataka do krajnjeg ishoda. Za praćenje promjena postoje neki specijalizirani alati kao što su Git i servisi kao što je GitHub. Međutim, oni zahtijevaju neko učenje i navikavanje. Međutim, s pozitivne strane, postoji i relativno jednostavna ručna metoda praćenja tih promjena i upravo je to ono što ću vam ja ovdje prezentirati. Prvi korak jest u folder projekta dodati tekst koji se tradicionalno zove changelog.txt i u koji ćete bilježiti izmjene koje ste radili na datotekama unutar svog projekta. Ono što je bitno jest da svaki unos ima vremensku oznaku i da su najnoviji unosi na početku. Primjerice, ovo bi mogao biti neki izvadak iz changelog dokumenta za ovu tu prezentaciju, gdje se vidi da je nepoznati autor, kojeg možete, naravno, ako želite, zapisati. 5. studenog 2020. godine u 11.15 dodao primjer za ručno praćenje izmjena, a da je u 12 sati istog tog dana taj primjer nešto proširio, te da je u njega dodao slike. Drugi korak jest napraviti kopiju projekta kad god učinite neku značajniju promjenu. Što znači značajnija promjena? Je nešto što ćete vi sami odlučiti. U pravilu može biti nešto što ćete možda htjeti poništiti u jednom koraku. Te kopije pohranite unutar projektnog foldera, a kao ime foldera koji sadrži tu kopiju stavite datum kad je kopija napravljena. Primjerice, mogli bismo imati neki projekt koji se zove projekt, u kojem imamo jedan folder koji se zove trenutna, kao trenutna verzija, i ovdje imamo dva foldera, jedan je 2020.11.05, drugi je 2020.11.04, koji sadrže kopije projekta kakav je on bio 4. studenog 2020. i 5. studenog 2020. Sada ako se vratimo na onaj primjer sa uklanjanjem neke sekcije iz teksta, recimo da smo u trenutnoj verziji, da u trenutnoj verziji nemamo neku sekciju koju smo imali 4. studenog, i zaključimo da bismo ipak taj dio teksta htjeli vratiti nazad u tekst, nazad u trenutni dokument. Možemo samo otvoriti changelog, pogledati kad je izmjena napravljena, otići u odgovarajući folder i taj dio teksta prekopirati iz stare verzije u trenutnu. Ono što je dobro imati na umu je da su mediji za pohranu jeftini, a podaci skupi. Dakle, ovo možda zvuči kao da jako opterećuje vaše hard diskove, međutim uvijek imajte na umu da za oko 300 do 350 kuna možete kupiti hard disk od 1 terabajta, a čisto za neku ilustraciju, moj najveći projekt koji trenutno imam na laptopu ima 500 megabajta, sadrži nekakve ishode simulacija koje mogu i ne moraju biti, ali u svakom slučaju taj projekt od 500 megabajta ja na taj hard disk mogu spremiti oko 2000 puta. S druge strane, ako izbrišete recimo neki dio teksta ili neku datoteku i onda ju trebate nanovo rekreirati, vjerojatno će vam otići puno više vremena živaca nego jeli da ste uložili nešto novaca u ili eksterni hard disk ili u neki drugi oblik memorije.
ono što je također bitno za napomenuti u ovom trenu je to da u konačnici jeli, ne morate ni pratiti promjene za sve datoteke koje imate u svom projektu. Primjerice, ranije sam spomenuo da sirove podatke zapravo ne biste trebali mijenjati, tako da, budući da se ti podaci ne mijenjaju od verzije, od jedne verzije projekta do druge, njih ni ne morate uključivati u ovu schemu praćenja promjena. Osim toga, brojni online servisi za pohranu podataka omogućavaju spremanje različitih verzija datoteka. PUH je servis koji na raspolaganje stavlja srce akademskoj zajednici. On omogućuje, recimo, praćenje različitih verzija datoteka, isto kao i Dropbox i Google Drive. Ovdje dolje imamo konkretno prikaz iz Google Drive-a, dakle ako desno kliknete na neku datoteku, pronaći ćete Manage Versions, gdje opet kad kliknete na to ćete naći stare verzije neke datoteke. Dakle, kad god uploadate neku datoteku u neki Google Drive folder koja ima isto ime kao neka već postojeća datoteka, Google vas pita, ok, želite li to spremiti kao poseban dokument ili kao novu verziju. I ako mu kažete novu verziju, onda će staru pohraniti negdje u svoju memoriju. Ono što je bitno za reći ovdje je to da neki od tih servisa možda brišu neke stare verzije nakon nekog vremena, primjerice Google Drive to radi, dakle ako su verzije dovoljno stare, on ih može obrisati, tako da to valjda imate na umu. I osim toga, kad već pričamo o Dropboxu i Google Drive-u, dakle zbog GDPR-a, ne bi bilo dobro na njih stavljati podatke koji nisu anonimizirani, isto zapravo vrijedi i za PUH. Dakle, podatke koji sadrže bilo kakve identificirajuće informacije ne bi se trebali prenositi na te servise. Također, Google Docs omogućava i pohranu različitih verzija tekstova. Dakle, vjerujem da Google Docs manje više ste svi koristili, ako ne i svi. No, možda niste znali da možete pratiti verzije tekstova. Dakle, ako odete na file i version history, možete vidjeti verziju teksta od onog trenutka kad je on nastao do trenutačne, to je posljednje verzije. Ono što je Microsoftov online Word, koji je dostupan kroz Office 365, također ima tu mogućnost praćenja verzija teksta. Međutim, ono što je zgodno kod Google-a je to da određenim verzijama možete davati imena, pa ako radite unutar znanstvene zajednice i šaljete radove na objavu, možete, na primjer, napisati neki rukopis, spremiti ga kao časopis taj i taj, pošaljete rad tamo, tamo vas naravno odbiju, onda trebate pripremiti dokument za neki drugi časopis, oni pak imaju dopušten manji broj riječi, onda taj dokument kratite, spremite kao verziju 2 za časopis taj i taj, tamo vas naravno isto odbiju, ne zato jer ste loši, nek zato jer takav je život. I onda kad idete prijavljivati u treći časopis, oni opet možda imaju neko veće dopuštenje broja riječi, pa hoćete vratiti nešto što je bilo u prethodnoj verziji, ovdje, dakle, budući da ste verzije imenovali i znate što se u kojoj nalazi, lako možete vratiti taj stari sadržaj iz neke verzije prethodne i prenijeti ga u novu verziju. Ok, ovo su bili, to je bio kratak uvod u upravljanje, tj. Organizaciju istraživačkih projekata. Sad bih, budući da je prošlo oko 35 minuta, vama propustio da postavite pitanja ako želite. Ja, Marijana. Da, dakle, sad je vrijeme za vas. Ja sam pratila u chatu, nisam vidjela nekakva pitanja. Sada tko želi. Dakle, ono o čemu sada možemo razgovarati u ovih preostalih 15 minuta nisu nužno samo teme koje su izložene u ovom izlaganju. Znači, slobodno nam se obratite, recite što vam je na duši. U ovom trenutku možete uključiti i kameru i zvuk ili naprosto postaviti svoj komentar ili svoje pitanje u chat. Ako niko neće, ja ću beskonačno dugo pričati, to ne želite. Pozdrav, imam ja jedno pitanje. Dobar dan. Čujemo. Halo. Čujemo. Ovo je Konrad, dobar dan. Čujemo pa ne čujemo zapravo. Hajmo, Nives Branović, dakle, prema zadnjem rečenici...
Prema zadnjem rečenom, sirovi podaci se ne bi trebali staviti na Google Drive, upitnik. Marijana? Ovisi o kakvim sirovim podacima se radi. Ono što je, ono što smo ovdje htjeli naglasiti je da bilo kakvi podaci koji sadrže osobne identifikatore, oni se ne bi smjeli stavljati na servere koji nisu u Hrvatskoj uopće. Dakle, ono što nismo pokrili u ovom webinaru jest rukovanje sa tim osobnim podacima. Ako vaši sirovi podaci nemaju u sebi opasnost od identifikacije sudionika vašeg istraživanja, onda ih zapravo možete za vrijeme trajanja projekta držati bilo gdje. Ne znam koliko sam odgovorila. Netko se onako šala. Ok, znači pozdrav. Imamo još jedno pitanje u chatu. Je li bi mogli malo objasniti kako funkcionira GitHub? Neke prednosti, način na koji se može koristiti za organizaciju projekata. Denis, možeš li to u 3 minute? Ja vjerujem da vam sad da vidite moj GitHub, jel? Nadam se. Arijana? Da, vidimo. Da. Okay. Dakle, ovo je konkretno, dakle, što je Git? Ukratko, Git je Git sam po sebi je alat za praćenje promjena koji zapravo proizlazi iz svijeta razvoja softvera, to jest iz računarstva, i prvenstveno usmjeren na to da se pohranjuju različite verzije nekih skripti. To su zapravo obični tekstualni dokumenti. I u tom slučaju najbolje možda čak i funkcionira. Međutim, opet, budući da i znanost nekako konvergira prema računarstvu i da sve veću ulogu imaju i programski jezici i slično u programski jezici imaju sve veću ulogu u znanosti, u statističkim analizama, onda možemo već lagano i mi kao društvenjaci i humanisti, naravno, koristiti GitHub za organizaciju projekata. GitHub je zapravo samo neko sučelje koje olakšava uporabu Gita, ali funkcija je zapravo ista. To je da imate zabilježenu povijest izmjena koje su rađene kroz vrijeme na nekom skupu datoteka. Dakle, ovo što je prikazano je GitHub koji je trenutačno privatan, ali ću naprijed da bude ovaj public. Zaborio sam, ispričavam se. Dakle, GitHub za ovu iduću prezentaciju, koja je zapravo samo kopija većeg dijela mog foldera koji imam na svom računalu. Dakle, ako odemo recimo u presentation, vidjet ćemo da se tu nalaze images sa slikama koje su korištene u prezentaciji i PDF prezentacije, i ovo je sad LaTeX file koji je korišten za izradu same prezentacije. Da, mislim da priča, da je možda... Da, da imamo još pitanja u chatu. Da, priča je možda preširoka, ali možete se javiti kasnije. Da, meni ako bude interesa, Denis, ti reci... Ako bude interesa, da, ja ću rado odrediti bilo što. Ja bi najradije uživo radio svašta, ali trenutačno ne može. Trenutačno to, bilo bi bolje, trenutačno to ne ide. Ja imam sad jedan ispravak i zapravo mi je to jako zanimljivo, zato što je ispravak, naime, to je divota ovog sudjelovanja u većoj grupi ljudi. Dakle, rekli smo da smo mi članovi CESD, međunarodne organizacije u kojoj međusobno učimo i razmjenjujemo znanja, tako da je kolegica me upozorila i pitala zašto samo Hrvatska za osobne podatke, jer zapravo GDPR je ograničen na Europsku uniju. Znači, ja sad ispravljam sebe i dajem točni odgovor, znači ne moramo se ograničiti samo na hrvatske servere, možemo te podatke držati i na nekim serverima u EU. Priča o osobnim podacima je isto malo duža i ja se nadam da ćemo i oko toga, već smo i imali prije nekih godinu dana nešto na tu temu, ali sigurno ćemo se
družiti i oko toga. Sljedeće pitanje je, ako službeno imamo statistiku 13.2, a ne SPSS, mogu li se podaci iz jednog u drugi paket jednostavno prenositi ili ne? Ja ću odgovoriti, ali možeš me nadopuniti, Denis. Dakle, ne mogu. Žao mi je. Ne možeš. Možda Vedran. Ili Vedran. Vedran, možeš se uključiti. Načelno je odgovor da. Koliko je to jednostavno, to je možda pitanje. Ovisno koje alate koristite. Ono što postoji za konverzije različitih formata je nešto što se zove stat transfer. To je kao i statistika, kao i SPSS komercijalni program, znači morate kupiti licencu za to. Postoje neka količina slobodno dostupnih alata s kojima to možete napraviti. Dakle, iz naše perspektive, ajmo reći, je jednostavno, tako da i o tome možemo se kasnije naći i pokazati vam što mi koristimo u takvim situacijama. Mene je samo palo na pamet, u biti, sad kad sam pročito ponovo pitanje, dakle, mm-hmm. postoji PSPP, mm-hmm. koji je open source pandan SPSS-u, koji zapravo ima ugrađen konverter SAV fajlova, kojim onda možete pretvoriti taj SAV fajl u neki CSV i onda taj CSV učitati u statistiku, to ne bi trebalo biti. I evo, izvor predlaže još jedno rješenje, a to je da se naprosto podaci eksportaju u mm-hmm. comma separated values, dakle običan tekstualni fajl, i da se onda importaju u drugi program. Tu nam ostaje otvoreno pitanje metapodataka. Znači, jer na način eksportanjem, importanjem CSV-a ćemo izgubiti recimo sve labele za varijable i sve labele za kodove za naše vrijednosti koje imamo u datasetu. I ja bih se sam još osvrnuo. Tako da, ali ono što možda zaključim, da ako želite, ako imate potrebu oko nekih konverzija, tu smo i za podršku oko takvih stvari, tako da oko toga možemo razgovarati. I kritikama možemo imati problema, tako je. Reci, Denis, sorry. Pitanje je bilo, je li bolja strategija na projektima zadužiti jednu osobu da bude zadužena za kvalitetno organiziranje podataka, ili je bolja strategija na početku raspisati kako točno svi članovi projektnog tima trebaju tretirati podatke? Pitanje se nastavno je tako kaos. Ono što je neki savjet prema literaturi koju sam ja čitao i u skladu sa vlastitim iskustvima je to da zapravo možete imati najbolje savjete i najbolje namjere i poznavati najbolje prakse, ali ako se cijeli istraživački tim ne složi oko toga da će se njih pridržavati, onda je sve to džabe. Tako da na prvom mjestu zapravo treba biti usuglašavanje cijelog istraživačkog tima oko toga koje su vam alati, koje su vam procedure prihvatljive, i onda možete u skladu s tim i donositi nekakva pravila rada. Primjerice, ja na projektu na kojem sam bio prije sam imao kolegu koji je, ja mislim, možda tu, koji je bio voljen naučiti i Git i GitHub i svašta, pa smo onda mogli koristiti, recimo, Git i GitHub za praćenje verzija tu je. Dakle, Matej, odlučili koristiti GitHub za praćenje verzija svih materijala koje smo radili u istraživanjima, to je bilo super. Kad radim sa nekim drugim ljudima, oni ne znaju nužno Git i GitHub, možda ne žele naučiti, to je skroz u redu. Tu se ona treba dogovoriti oko nekog drugog seta praksi koje ćemo koristiti da bismo, ako želimo, jeli, za organiziranje projekata. Dakle, ono što treba biti neki prvi princip je to da se svi složite oko toga što vam je prihvatljivo. Dakle, važnije je da se svi slažete oko nekog alata nego točno koji ćete alat koristiti ili koju ćete točno proceduru koristiti. Ovo što sam ja danas u ovom predavanju naveo su neki savjeti koji vam mogu olakšati rad, ali naravno ako imate nekog ko se njima strogo opire, koji ne želi ni čuti za Git ili ko ne želi, ne znam, zaboravio sam već što sam svašta ispričao, ali kao ako imate nekog ko se opire snažno, bilo kojem aspektu ovoga o čemu sam danas pričao, ko se ne želi nikako preobratiti, onda možda je jednostavnije popustiti, pa ne znam, možda više nikad ne surađivati sa tom osobom. To je naravno šala. Ali da, ovisi, eto, važno je da se ljudi složi. Da. Da, zapravo, mislim da zapravo nisam odgovorio na pitanje.
Možda zapravo jesam. Ja bih bio sklon tome da se prakse odrede na početku, da se dogovorite oko toga kako ćete, ako treba zapišete, to će vam također olakšati da i nove ljude uvjerite u projekt ili u svoj način rada, dakle, bilo to neki novi doktorandi koji počnu raditi na projektu, bilo to da su neki suradnici sa drugih instituta i slično, njima će olakšati uključivanje. Tako da dobro je imati i neki formalan dokument koji definira prakse rada u vašem timu. Nadam se da to odgovara na pitanje, ako ne, možemo se metadokument, tako je. Te, za 3 minute da, imamo moj, novo. Da, da moj jedan komentar na sve ovo je da zapravo vrijedi stalno i ponovo razmišljati o tome i stalno se vraćati, jer te stvari, vjerujem da imate takvo iskustvo, te stvari vrlo lako izmaknu u kontroli i ako o njima svjesno ne razmišljamo, onda stvaramo zapravo potpuni kaos i uvodimo cijeli niz problema o kojima je Denis govorio. Da, dakle, ima li još pitanja? Nemamo baš više vremena, ali imamo još jedan webinar nakon kojeg ćemo isto imati vremena za razgovore. Denis, želiš li završiti? Želim početi. Nemam ništa za reći. Tu se, dakle, ovaj konkretno sadržaj ovog izlaganja je temeljen na ovom radu Good Enough Practices in Scientific Computing. Kao što vidite, ovo Scientific Computing ne treba biti zastrašujuće. Dakle, dosta tih praksi je primjenjivo i na društvene znanosti i na humanistiku i u konačnici i na grafički dizajn potencijalno. Ove sve slike koje ja imam, recimo, su rađene u Inkscape-u i znam da svaka od njih ima, ova sjena je, koordinate su x i na x i y 10 i radijus sjene je 5. Dakle, kad god sam radio bilo koju od tih slika, mogu sam u biti reproducirati isti taj vizualni neki identitet. Dakle, ovo što sam govorio nije ograničeno isključivo na uopće istraživački rad, čak. Dakle, taj lajc, pogledajte, nije dugačak, a dosta je koristan. Tu će zapravo stati